Sazvali smo ovu pres konferenciju danas iz nekoliko razloga. Prvi i osnovni razlog je, kao što ste svi svjedoci jučerašnjih događaja vezanih za policijsku zaštitu koja je dodijeljena gospodi iz Možemo. Na kraju je to sve demantirano od strane policije da se to nije dogodilo. Međutim, htjelo se ispinati, tu su dobar dio medija je učestvovao u toj cijeloj priči, kako je do cijele te priče, kako oni kažu, puškačke atmosfere od strane stožera Domovinskog pokreta, ugrožena, znači ugrožena sigurnost Tomaševića i njegove svite oko njega. Međutim, kao što znate, i to je demantirano od strane policije, policija ne provodi nikakvu osobnu zaštitu gospodina Tomaševića. Jedna kriva retorika je dovela do situacije da smo mi optuživani cijelu ovu kampanju, da smo mi nekakva puškačka klika koja eto nešto puška ovaj narod protiv gospodina Tomaševića. Ne, mi samo iznosimo činjenice, iznosimo faktografiju koju kad smo zakopali ovu cijelu priču, kad smo krenuli istraživati, nismo ni sami vjerovali o razmjerima, znači korupcijske afere koja je vezana uz udruge i institute, takozvane ekipe iz Možemo. Tada je naš predsjednik u jednom od sučeljavanja izašao sa brojkom od 80 miliona kuna. Jučer je u priopćenju naš predsjednik opet izašao sa brojkom od pola milijarde kuna i ovom prigodom moram i njega demantirati. Današnja brojka je 823 miliona kuna i naravno ona nestaje. Ne zato što smo mi sve naše resurse uperili u pravcu istraživanja te cijele priče, nego jednostavno otvorili smo telefone, otvorili smo nekakve kanale gdje se nama bivši suradnici platforme Možemo, vrlo razočarani suradnici, da budem točniji, javljaju i govore, daju nam neka nova saznanja. Ova brojka 823 miliona, ona nije napuhana, ona nije plod nečije mašte, ona je opet faktografska. Ona je činjenična, znači izvučena iz javno dostupnih podataka. Ovom prigodom pozivam sve institucije da se stvarno pozabave sa ovom cijelom pričom. Pokušalo nam se imputirati da mi evo nešto imamo protiv civilnog društva i svih tih udruga. Ne, tu postoje dva ključna problema. Ako neka udruga, što je legitimno, se javi na javni natječaj i na tom javnom natječaju dobije nekakva sredstva za nekakav projekat, to je sasvim u redu. Međutim, kad uzmete brojku od 823 miliona kuna, postavljam pitanje ja kao građanin ovoga grada, gdje su ti projekti, što su oni točno napravili s tim novcima? Danas smo dobili opet nekakve obavijesti o njihovim više milijonskim iznosima koji su oni isplaćivali sami sebi. To moramo se posebno pozabaviti s tim, međutim, napomena, mi sa ovom pričom u nedjelju kad izbori prestanu nećemo stati. Znači, to je jedna od bitnih stavaka. Kad uzmete cifru 823 miliona kuna koja je dodijeljena udrugama, institutima ili kako god da ih zovemo, ta cifra pokriva jedan kvalitetan Dinamo stadion, pa i samu žičaru, ako ona ne premaši kao što je ova premašila van trošovničke radove više struku.